Uspjeli smo otvoriti ginekološku ambulantu ovdje u Popovači, urediti fizikalnu ambulantu tako da je najmodernija u ovom dijelu Hrvatske. Mogla bi još puno projekata pobrajati koje smo napravili, a napravili smo ih zato što ste ih vi inicirali i mislim da smo time pokazali da stvarno uvažavamo vaše stavove, vaše mišljenje i da živimo s vama na ovom terenu i da rješavamo probleme koliko god je to moguće. U Hrvatskom saboru je važno imati što veći broj zastupnika jer Hrvatski sabor odlučuje o tome kako će izgledati izvršna vlast. Na ovoj listi ima najviše moslavaca i na ovoj listi su moslavci na visoko pozicioniranim mjestima. Naravno da je naša želja da velik dio moslavaca sa ove liste završi u Hrvatskom saboru, ali isto tako želje nam je da završe i u izvršnoj vlasti. Zašto? Zato što velik dio projekata o kojima razgovaramo, velik dio projekata za koje želimo da se realiziraju na ovom području, itekako ovise ne samo o tome ko je na vlasti u općini, gradu, županiji, nego ko je na vlasti i u državi. Sigurno da ako pošaljemo svoje ljude da nas zastupaju na najvišim razinama, da možemo očekivati da će se svi projekti za koje se zauzimamo realizirati. A u Hrvatskom saboru zalagat ćemo se, kao što ste već čuli, za opstanak 100.000 obiteljskih gospodarstava, isplatu poticaja za sve i na vrijeme. Zalagat ćemo se također za uspostavu minimalne mirovine od 1500 kuna, jer danas 65.000 umirovljenika živi sa mirovinom manjom od 500 kuna, to su uglavnom poljoprivrednici nažalost, a njih 330.000 živi sa mirovinom manjom od 1500 kuna. Zalagat ćemo se za vraćanje 0,5 promila, jer se pokazalo da je 0,0 promila izmišljotina Sanaderove vlade, koja nije dala nikakve rezultate, a uništila je naše vinare, uništila je naš turizam i naše hoteljere. Zalagat ćemo se, naravno, za čist okoliš, čist zrak, za modernizaciju industrijskih postrojenja, ali i za strože kazne za one koji to ne poštuju.